Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Kriptovers. A iza nas je turbulentan tjedan obilježen padom tržišta, tijekom kojeg je Bitcoin od nedjelje izgubio $6.000. Razlog? Pa prije svega najavljene američke carine prema dijelu europskih država radi Grenlanda, ali i zabrinutosti zbog Japana i tamošnjih fiskalno-monetarnih nestabilnosti. Što se ovog prvog tiče, svijet je u srijedu odahnuo s kolektivnim olakšanjem kada je američki predsjednik tijekom govora pred svjetskim čelnicima u Davosu izjavio da ipak neće upotrijebiti silu za preuzimanje Grenlanda. Treba primijetiti i kako su se carine ponovno pokazale kao kriptonit kripta, pogotovo imajući na umu da je nakon nedavne američke akcije u Venezueli kripto tržište praktički prošlo neokrznuto. Još je tu faktora neizvjesnosti za tržište digitalne imovine. Pa tako SAD-u prijeti novi shutdown, odnosno paraliza rada vlade s krajem mjeseca ako se ne postigne dogovor o financiranju. Tu je i zastoj s ključnim kriptozakonom Clarityjem kojeg bi shutdown samo mogao produžiti. Dapače, sve je snažnije uvjerenje da Clarity ove godine neće doći na potpis u Bijelu kuću. Dodatni izazov za sva tržišta, pa i ono digitalne imovine, mogla bi biti i tvrdoglava inflacija koja bi prema nekim procjenama ove godine trebala rasti za moguće i više od 1% boda. Sve u svemu, iako ne treba gubiti optimizam, 2026. bi se s makroekonomskog i geopolitičkog aspekta mogla pokazati značajno izazovnijom no što se to ranije očekivalo. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Zlato i srebro ruše rekorde, Bitcoin zaostaje. Je li digitalno zlato na ozbiljnom testu? ETF-ovi bilježe odljeve, a Peter Brandt vidi zaron vodećeg kripta na raspon između 58 i 62 tisuće dolara. Ipak, dok se kapital skriva u zlatu, veliki igrači i dalje gomilaju BTC. Je li ovo tek zatišje prije novog uzleta? Inflacija u SAD-u mogla bi negativno iznenaditi i prijeći 4%. Fed možda neće dirati kamate cijelu 2026. Objašnjavamo zašto je Japan jedan od ključnih kotačića globalne likvidnosti i toliko značajan za svjetska tržišta. Vedran Mijatović donosi sve o money streamingu. A Bitcoin trenutno izgleda prilično slabo. Tržištem digitalne imovine, ako se pogleda Fear and Greed Index, vlada ekstreman strah i to ni 10 dana nakon što se činilo da bi Bitcoin, s obzirom na dobar početak godine, ponovno mogao napasti cjenovnu razinu od $100.000. No taj je proboj definitivno zaustavljen u nedjelju najavom spomenutih carina i BTC sada pleše između 89 i 90k, zapravo na vrlo kritičnoj točci s vrlo nejasnom perspektivom smjera, pogotovo kratkoročno, jer ta se razina smatra ključnim testom otpora i ako bude probijena, bikovima bi moglo biti jako teško ponovno podići cijenu. Opet govorim u nekom kraćem do srednjem roku. Dakle, nije za isključiti privremeni odlazak u dublji mini bear market. No, treba opet naglasiti da je ova posljednja rasprodaja na kripto tržištu bila puno manje potaknuta vijestima specifičnim za kriptovalute, a više širim bijegom u sigurnost. Dakle, najave carina i američke kontrole nad Grenlandom uzdrmali su globalna tržišta, potisnuvši investitore iz dionica i digitalne imovine u tradicionalna sigurna utočišta, prije svega zlato i srebro. Dva vodeća plemenita metala tako ne pokazuju znakove posustajanja, pri čemu je zlato ovaj tjedan postiglo novi rekord nadomak nevjerojatnih $5.000, baš kao i srebro koje je skočilo na tik ispod $100 po unci. Ovakva izvedba odražava iznimnu potražnju investitora za takozvanim safe haven imovinama, sredstvima koja se smatraju sigurnijima u vrijeme kriza ili naznaka kriza. S druge strane, pad cijene Bitcoina još jednom oživljava sumnje u njegovu ulogu kao zaštite tijekom makrostresa u epitet digitalnog zlata.
I dok će dio analitičara reći da BTC-u nedostaje jasna korisnost u trenutnoj klimi ili uvjerenje da doista štiti ulagače od carinskih šokova, nestabilnosti valuta ili širih ekonomskih potresa, drugi će istaknuti da je vodećem kriptu naprosto potreban period konsolidacije nakon što je ispod $16.000 u jeku kriptozime 2022. uzletio na vrhunac od 126K u 10. mjesecu prošle godine. Dakle, Bitcoin kritičari i zagovornici zlata ne prestaju uživati naglašavajući kako je žuti metal nadmašio izvedbu BTC-a prošle godine, što jest istina, ali ako se iole raširi vremenski horizont, onda ipak dolazimo do nekih značajno drugačijih odnosa. Primjerice, ako se pogleda izvedba od spomenutog dna iz 2022. do danas, onda je uz sadašnje cijene Bitcoin rastao više od 400, a zlato tek 180%. Stoga, oprezno s usporedbama. No trenutno žuti metal definitivno plijeni pažnju investitora. U srijedu je tako omjer BTC-a i zlata koji mjeri koliko je unci zlata potrebno za kupnju jednog bitcoina pao na oko 18,5, što je najniža vrijednost od 11. mjeseca 2023. Ali ni to ne mora nužno biti loša vijest. Bitwise voditelj istraživanja za Europu, Andre Dragoš, uokvirio je taj potez kao makroekonomski kontradiktorni signal. Naime, Dragoš smatra da se BTC trguje s velikim popustom u odnosu na zlato i da bi se u prvom tromjesečju ove godine mogao dogoditi obrat. Prema Bitwiseovom analitičaru, porast cijene zlata povezan je s većom strukturnom promjenom u globalnom monetarnom sustavu i zabrinutostima koje se odražavaju u smanjenju ovisnosti o državnim obveznicama i povećanju izloženosti stvarnoj imovini. No Dragoš tu ističe da se kapital obično rotira sekvencijalno. Zlato je prvo profitiralo i privuklo tokove kapitala, dok Bitcoin zaostaje zbog percipiranog većeg rizika. Kako se apetit za rizikom povećava, snaga zlata u konačnici bi mogla djelovati kao vjetar u leđa, a ne kao prepreka za sljedeću fazu ekspanzije cijene BTC-a, kaže Dragoš. No prije nego bude bolje, moglo bi doista malo biti gore. Pa su tako, nakon ove posljednje korekcije, ponovno krenule prognoze značajnijeg pada Bitcoina. Primjerice, trading veteran Peter Brandt predviđa da će se u bližoj budućnosti cijena spustiti na raspon od 58 do 62 tisuće dolara. A tome u prilog možda idu i rezultati američkih spot BTC ETF-ova koji od prošlog petka bilježe odljeve. Oni od ove srijede teški su $708 milijuna i predstavljaju najveći minus u 2 mjeseca, te peto najveće povlačenje iz ovih investicijskih proizvoda od njihovog lansiranja u prvom mjesecu 2024. A sponzor današnjeg videa je Lavada. Lavada donosi top igre, brze isplate i 100% bonus na prvi depozit. Novi igrači dobivaju i besplatnih 100 spinova te 10% cashbacka. Igraj odgovorno i informiraj se prije sudjelovanja. Siguran link za registraciju nalazi se u opisu ovog videa. Kripto tržište pritisnuto je i makropodacima iz SAD-a. Naime, prva revizija američkog BDP-a za treći kvartal pokazala je rast od 4,4%, što je za 0,1% više od prognoza i od rezultata iz prethodnog tromjesečja. Zahtjevi za nezaposlenost govore pak o jačanju tržišta rada, a indeks izdataka za osobnu potrošnju, ili ti PCE za 11. mjesec, rastao je na 2,8% u odnosu na 2,7% mjesec ranije. Dakle, snažno gospodarstvo te i dalje uzlazna stopa inflacije daju federalnim rezervama za pravo da na sljedećem sastanku njihovog odbora za otvoreno tržište, odnosno FOMC-a, idući tjedan, kamatne stope ostave nepromijenjenima. To bi također moglo spriječiti Fed da se odluči za buduće rezove. U tom kontekstu treba podsjetiti da su analitičari globalnog bankarskog diva JP Morgana prije nekoliko dana izrazili očekivanje da američke monetarne vlasti cijelu 2026. neće dirati stope, ostavljajući ih na sadašnjem rasponu između 3,5 i 3,75%. A to nije dobro za rizičnu imovinu, nije pozitivno za kripto. No opet teško je očekivati potpunu pauzu s obzirom na promjene na čelu federalnih rezervi koje bi u drugoj polovici godine, nakon isteka mandata Jeromeu Powellu, trebao voditi novi čovjek instaliran od strane Bijele kuće,
koja žestoko pritišće da se ide u rezove. No, o to potom. Što se sastanka FOMC-a sljedeći tjedan tiče, Fed voćalac CME grupe procjenjuje da postoji čak 97% šanse da će zadržati kamatne stope nepromijenjenima. Većinom upravo radi straha od bujanja inflacije, koja je daleko od ciljane stope monetarnih vlasti od 2%, a neki predviđaju da bi mogla i znatno rasti. U novoj istraživačkoj bilješci iz Petersonovog instituta za međunarodnu ekonomiju ističu da bi američke potrošačke cijene mogle biti više od očekivanog u 2026. potencijalno rastući iznad 4%. Kako kažu, tržišne cijene sada sugeriraju da investitori vjeruju da je Fed uglavnom dobio bitku sa inflacijom. Međutim, po našem mišljenju, ovaj optimizam je preuranjen, pišu analitičari instituta. Smatramo da je vjerojatnije da će inflacija iznenaditi naviše. Odgođeni učinci carina, širenje fiskalnog deficita, koji bi ove godine mogao premašiti 7% BDP-a, smanjenje ponude radne snage i povoljniji financijski uvjeti mogli bi utjecati na rast inflacije. Zajedno i u interakciji sa sve krhkim inflacijskim očekivanjima kućanstava, stvaraju makrookruženje u kojem je porast inflacije iznad 4% do kraja godine ne samo vjerojatan, već i najvjerojatniji scenarij, zaključuju iz Petersonovog instituta za međunarodnu ekonomiju. No, nije sve crno, niti su sve prognoze za ovu godinu mračne. Primjerice, Michael Saylor je na X-u nagovijestio još jednu kupnju nove količine Bitcoina. Događa se to samo nekoliko dana nakon što je Strategy objavio da je rizicu podebljao s novih 22.305 komada, premašivši pritom granicu od 700.000 BTC-ova u trezoru. Akvizicija je bila teška 2,13 milijardi dolara, iako se gleda u tom kontekstu, najveća je od 7. mjeseca prošle godine. Ako se pak gleda prema broju kupljenih bitcoina, tada je riječ o najvećoj kupnji od 2. mjeseca 2025. Kompanija sada posjeduje 709.715 BTC-ova. Strategy eksperiment balansiranja trajne financijske poluge s volatilnošću Bitcoina tako se nastavlja, pri čemu bi neuspjeh istog doista bio seizmički događaj za kripto, testirajući otpornost same imovine. No nadamo se da to nećemo gledati. Pa doista, što dalje? Što nas čeka u ovoj godini? Analitičari su podijeljeni oko toga što će 2026. donijeti kripto tržištu, ali optimizam je i dalje prisutan. Bitmainov Tom Lee smatra da bi tržište moglo imati poteškoća veći dio godine prije nego što u posljednjih nekoliko mjeseci krene uzletom. Izvan neka pak predviđaju da će već prvi kvartal 2026. ipak biti optimističan za rizičnu imovinu poput kriptovaluta. Čelnik Ripple-a, Brad Garlinghouse, smatra da će se digitalna imovina kretati prema novim rekordnim vrijednostima do kraja godine. Iako nije dao konkretne iznose, u 12. mjesecu 2025. predvidio da će se Bitcoin trgovati po cijeni od $180.000 ili više do kraja 2026. Osnivač tvrtke Skybridge Capital, Anthony Scaramucci, kaže da je oprezno optimističan u pogledu BTC-a i šire kriptotržišta u ovoj godini, te da unatoč volatilnosti i dalje vjeruje u dugoročne temelje Bitcoina, opisujući sadašnju slabost tržišta više kao pitanje trenutka nego dugoročnog smjera. Analitičari JP Morgana ostaju optimistični prema BTC-u, pri čemu su nedavno ponovili ciljanu cijenu od $170.000 u sljedećih 6 do 12 mjeseci. A Cathie Wood i njezin ARK Invest predviđaju da bi tržište digitalne imovine moglo skočiti na $28 bilijuna tržišne kapitalizacije do 2030. godine, pri čemu je rast prvenstveno povezan s povećanim prihvaćanjem Bitcoina i njegovim potencijalnim rastom cijene. ARK je u svojem izvješću Velike ideje 2026. od srijede procijenio da će se tržište kriptovaluta širiti složenom godišnjom stopom rasta od 61% kako bi dostiglo cilj od spomenutih $28 bilijuna, dodajući da bi Bitcoin mogao činiti 70% te brojke. Takav scenarij bi mogao dovesti cijenu BTC-a u raspon od $950 do $1.000.000 do te 2030. godine. No sve su ovo neke srednje i dugoročne prognoze. Što je neposredno ispred nas, sada kada su dvije najveće prijetnje koliko toliko nestale, ostaje za vidjeti.
S jedne strane, kao što rekoh, bile su to carine prema 8 europskih zemalja povezane s Grenlandom, gdje je razvoj situacije potvrdio obrazac koji su primijetili iz analitičkog biltena na X-u, Kobe Lettera, i prema njemu sastavili nešto što su nazvali carinskim priručnikom. A on ukratko kaže da se priča uvijek ponavlja i ide po zadanom scenariju koji uključuje 12 faza i skraćeno glasi otprilike ovako. SAD kreće s prijetnjama. Tržišta imaju nekoliko napada slabosti, potom razni članovi administracije najavljuju napredak prema trgovinskom sporazumu i u konačnici se trgovinski sporazum postiže, a tržišta dosežu nove rekordne razine. Rekordne razine u ovom se slučaju još uvijek čekaju, ali obrazac je prilično postojan. Druga je prijetnja bila zemlja izlazećeg sunca, dakle Japan. A Japanska je središnja banka zadržala u petak kamatne stope stabilnima nakon što su ih monetarne vlasti u 12. mjesecu podigle na 0,75%, odnosno na 30-godišnji maksimum. Na konferenciji za novinare nakon odluke guverner Kazuo Ueda nagovijestio je nova povećanja kamata do kraja godine. A to bi s paralelnim rastom prinosa na obveznice mogao biti veliki problem za globalne financije. Pa da pojasnimo. Naime, zabrinutost zbog pogoršanja japanskih financija dovela je do naglog porasta prinosa obveznica od početka 11. mjeseca i upravo je to dovelo ulje na vatru ovotjednog pada tržišta kriptovaluta i dionica. Tako je prinos na 10-godišnje japanske državne obveznice u utorak dosegao 2,3%, što je najviša razina u 27 godina. A prinos na 30-godišnje obveznice je eksplodirao, dosegnuvši rekord od 3,91%. I to je veliki problem jer tržišta pažljivo prate Japan, koje, iako se to možda dovoljno ne spominje, jedan od ključnih kotačića globalne likvidnosti. Rast prinosa na japanske državne obveznice problem je za dionice i kriptovalute jer mijenja tok novca u cijelom svijetu. Japan je desetljećima imao ekstremno niske, praktički nulte kamatne stope. Zbog toga su investitori posuđivali novac u Japanu gotovo besplatno i taj novac ulagali u rizičniju imovinu poput američkih dionica, pogotovo iz tech sektora i kriptovaluta. Taj mehanizam se zove carry trade. Kad prinosi na japanske obveznice rastu, povećavaju oportunitetni trošak financiranja carry trade-ova investitora koji su se desetljećima oslanjali na Japan kao najjeftiniji izvor kapitala na svijetu. Kako prinosi rastu, kapital se povlači natrag prema obveznicama, iscrpljujući likvidnost s globalnih tržišta. Ili drugim riječima, sigurna imovina postaje privlačnija. Ako japanske državne obveznice počnu nuditi pristojan prinos uz vrlo mali rizik, dio investitora se pita zašto bih držao rizične dionice ili kripto ako mogu sigurno zaraditi. Novac se tada povlači iz rizične imovine i tada se carry trade počinje zatvarati. Dizanje pak kamatnih stopa od strane centralne banke podrazumijeva da je posuđeni kapital, dakle jeni koje su investitori uzimali za carry trading, sada skuplji, što znači da oni prodaju dionice i kripto kako bi zatvorili pozicije. To stvara dodatni prodajni pritisak na tržištima i naravno ruši cijene, čemu upravo svjedočimo. Postoji izreka koja kaže da će prinosi nastaviti rasti dok se nešto ne slomi. Značenje je vrlo jednostavno i pomalo cinično. Kamate i prinosi mogu rasti sve dok sustav to može izdržati, a kad postanu previsoki, negdje pukne. Banka, hedge fond, tržište nekretnina ili dionica, a moguće i država. S obzirom na spomenute rekorde koje kamate i prinosi u jenu ruše, nije nimalo nerealno zapitati se je li Japan pred svojevrsnim slomom. A osim Japana i Grenlanda, kao treći značajan problem pojavio se Clarity, odnosno još jedno odgađanje izglasavanja istog u Senatu. Američko kriptozakonodavstvo ponovno je zastalo i rad na ovom ključnom zakonu o strukturi kriptotržišta odgođen je nakon što su zakonodavci u Odboru za bankarstvo Senata Sjedinjenih Država preusmjerili svoju pozornost na pristupačnost stanovanja, što je glavni prioritet trenutne administracije uoči takozvanih međuizbora ili ti midtermsa. A donošenje Claritya ključno je za kriptoindustriju jer bi zakon donio legislativnu jasnoću za digitalnu imovinu i postavio jasnije jurisdikcijske granice između Komisije za vrijednosne papire i burzu, SEC-a, i Komisije za trgovanje robnim terminskim ugovorima, CFTC-a ili CFTC-a. Planiran za kraj prvog mjeseca, zakon će sada doći na red te krajem drugog ili trećeg mjeseca.
ako i tada. Naime, dok je američki predsjednik, govoreći na Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu, rekao da očekuje potpisivanje zakona vrlo brzo kako bi SAD postao svjetska kriptoprijestolnica i preduhitrio Kinu, prema podacima Polymarketa, trgovci se počinju kladiti protiv potpisivanja ove godine. Izgledi su sada svega 41% da će clarity doći u 2026. A drugi sponsor današnjeg videa je Margex, kriptoburza koja se reklamira kao trading butik i najlakša ulazna točka u svijet digitalne imovine, kako za početnike, tako i za napredne korisnike. Margex nudi trgovanje popularnim kriptovalutama uz leverage do 100x, napredne alate za upravljanje rizikom, kao i copy trading. I to bez potrebe za KYC-em, dakle verifikacijom identiteta. Registrirajte se linkom u opisu ovog videa i dobit ćete bonus od 50 USDT-ova, a identičan ćete iznos dobiti ako uplatite 100 USDT-ova na svoj depozit račun. Bonusi se mogu koristiti samo za pokrivanje dijela naknada za trgovanje, što vam pojeftinjuje trading. Stoga trgujte na Margexu potpuno anonimno i uz transparentne naknade. A Clarity, koliko god vitalan bio, u ovom trenu sadržajno je prilično manjkav, barem prema dijelu čelnika kriptoindustrije. Kao što smo izvijestili u ranijim emisijama, Coinbase je povukao svoju podršku zakonu u ovom obliku, navodeći kao razloge, između ostaloga, eroziju autoriteta CFTC-a, gušenje inovacija i podređivanje SEC-u, te zabranu mogućnosti nagrađivanja vlasnika stablecoina prinosom, odnosno yieldom. I doista, američki bankarski lobby sasvim javno kaže da zaustavljanje prinosa od stabilnih kriptovaluta predstavlja njihov glavni prioritet za 2026. godinu uz obrazloženje da bi to naštetilo konkurentnosti bankarske industrije. No, Clarity će se morati donijeti jer adopcija kripta ne posustaje. Predsjednica Ripple, Monica Long, tako tvrdi da će do kraja godine otprilike 250 od 500 najvećih američkih korporacija posjedovati kriptovalute ili koristiti financijske instrumente pokretane blockchainom. Do kraja 2026. bilance će sadržavati više od $1 bilijun digitalne imovine, a otprilike polovica tvrtki s Fortune 500 liste imat će formalizirane strategije za digitalnu imovinu, kaže Longova. Pa hoće li tu konačno profitirati i altcoini? Jer kako sada stvari stoje, altovi su i dalje, generalno gledajući, neinteresantni investitorima. Kako je to napisao ranije spomenuti Peter Brandt, oni su žrtve šireg monetarnog resetiranja. Kapital se koncentrira u dokazane zalihe vrijednosti, dok slabija digitalna imovina propada. Hoće li se to promijeniti i kada, ostaje vrlo neizvjesno. No oni najveći ipak bi trebali opstati. A što se njihove ovotjedne izvedbe tiče, po običaju prati Bitcoin. Ether je zaronio na $2922 s minusom od 11,7%. Vodeći je blockchain pametnih ugovora, ovaj tjedan postigao veliku prekretnicu obrađujući više dnevnih transakcija od svojih jeftinijih bočnih lanaca nazvanih Layer 2 mreže. Ali dok se vijest čini pozitivnom, sugerirajući značajan napredak nakon Fusaka nadogradnje iz 12. mjeseca prošle godine, treba reći kako se čini da ne odražavaju sve te Ethereum aktivnosti stvarnu potražnju korisnika. Konkretno, analitičari upozoravaju da je porast usko povezan s rastom aktivnosti dashinga, gdje napadači šalju male transfere stabilnih kovanica na milijune novčanika. Primjerice, zamislite da vam neželjeni pozivi preplavljuju telefon. Vaš popis poziva izgleda prepun, ali većina su smeće, a ne pravi razgovori. Nešto slično se događa na Ethereumu, jer je značajan dio rasta povezan s napadima trovanja adresa, a ne s organskim usvajanjem. Trovanje funkcionira tako da napadači generiraju adrese novčanika koje nalikuju stvarnoj adresi žrtve, često se podudarajući s prvim i zadnjim znakom. Zatim šalju male transfere, obično ispod $1, tako da se lažna adresa pojavljuje u povijesti transakcija žrtve. Kada žrtva kasnije kopira adresu iz te povijesti umjesto pouzdanog izvora, sredstva se pogrešno šalju napadaču. Treba spomenuti i da najveća Ethereum trezorska kompanija ne prestaje s gomilanjem, ali ni sa stejkanjem. Bitmain tako, prema analitičkoj platformi Look on Chain, sada u stakingu drži 1,9 milijuna etera, vrijednih više od $5,7 milijardi.
Generalno je staking u 2026. uzeo maha, pa je sada na taj način zaključano više od 30% ukupne ponude Ethera. Sve u svemu, dojam je da je Ethereum podcijenjen na trenutnim razinama i da investitori čekaju da se taj uspavani div jednom probudi. BNB je na $886 s tjednim minusom od 5,2%, dok je XRP skliznuo na $1,90 uz pad od 7,8%. Solana je na $126, a svim vlasnicima njenog novog mobitela poruka da provjere telefone jer je ovaj tjedan distribuiran airdrop Sika tokena. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX s cijenom nadomak 30 centi i Doge koji ruke mijenja po 12 centi. A što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, to su Kenton i Quant, potom dvije digitalne iteracije zlata, te Rain koji je skočio prvenstveno zahvaljujući listanju na Whitebitu. Gubitnika predvodi Monero koji je u snažnoj korekciji nakon što je prije 9 dana postigao all-time high na $797. Rekord je, kao što je to izvijestio blockchain istražitelj Zach XBT, došao nakon hakiranja 2,05 milijuna LTC-a i 1459 BTC-ova. Napadač je potom ukradenu imovinu pretvorio u Monero, što je prema Zach XBT-u uzrokovalo nagli porast cijene coina. A Monero s gubicima slijede Ethina, Internet Computer, WorldCoin i PumpFun. A zamislite da vam mjesečna plaća proporcionalno dolazi svake sekunde. U blockchainu i kriptu to je moguće. Dobrodošli u svijet money streaminga. Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj kripto u svojoj tjednoj rubrici objašnjava što money streaming jest, kako funkcionira i zašto mijenja način isplate plaća i honorara u Web3 svijetu. Pozdrav! U današnjem videu ću vam govoriti o kontinuiranim plaćanjima. To je nešto što je omogućeno u kriptu, postoji više projekata koji to rade, a radi se o sljedećem. Zamislite da vi radite i dobivate plaću recimo prvog u mjesecu i sad radite cijeli mjesec i morate čekati prvi da dobijete tu svoju plaću. Sad zamislite da vam svake sekunde kapne na vaš račun točno onoliko koliko vam treba biti ta vaša plaća za svaku sekundu koju ste odradili. Na primjer, ako vam je plaća 1000 eura, vi ne morate čekati prvi da dobijete tih 1000 koju ste zaradili, nego ćete dobivati svaki dan 33 proporcionalno koliko je dnevno. Odnosno svake sekunde ćete dobivati koliko ste zaradili te sekunde ili svaki sat, odnosno kako se već dogovorite, ali postoji mogućnost da dobivate i svake sekunde. Danas ste odradili današnji dan i vi danas na kraju dana sebi uzmete danas zarađeni novac. To ima više pozitivnih efekata. Jedan je da imate veću efikasnost novca, već možete raspolagati s onim što ste zaradili, a drugo recimo što bi moglo biti važno ljudima koji rade u nekoj gig ekonomiji gdje rade po nekakvim projektima, nemaju stalnu plaću, nego nešto moraju odraditi i na kraju tjedna im se to plati i onda im se može dogoditi da im poslodavac da im odbije platiti iz bilo kojeg razloga, a ovako su sigurni da sve što su odradili im je plaćeno. Postoje dva glavna protokola koja se bave time. Jedan je Sablier, to dolazi od francuske riječi pješčani sat, jer naravno asocira da novac curi kao pješčani sat, koji je to omogućio. On radi vrlo pouzdano i efikasno i radi na više mreža, radi na EVM, znači to je od Arbitruma, Ethereuma, Optimizma i tako dalje, do i Solana. Radi i na Solani, a imamo i drugi koji se zove Superfluid. Njegova upotreba je malo kompliciranija, on ima čak i svoj token, dok recimo ovaj Sablier nema. On ima svoj token i kod njega se treba malo više radnje ima, ali i nudi još neke dodatne funkcionalnosti. Ja ću u ovom videu pokazati kako radi to na primjeru Sabliera, kako možemo napraviti taj tijek novca, taj flow, da curi, da kaplje po sekundi, odnosno po satu, vidjet ćete sve u nastavku. Idemo vidjeti kako to izgleda u praksi. Evo, ovdje smo sad došli na taj Sablier vesting. Ovdje imate rubriku Payments, tu su paymentsi koje vi možete vidjeti da li ste primatelj ili ste pošiljatelj tih plaćanja. Sad smo na EVM-u, a možemo otići i na Solanu, kao što sam rekao, rade i na Solani. Ja sam sad na Arbitrumu, znači na Arbitrum mreži. Druga stvar, imate i airdrope, znači možete napraviti airdrope i zašto je sad to zgodno, sad ćemo vidjeti. Evo recimo vesting,
kad kažemo create streams, šta znači vesting? Vesting je dinamika isplate kod ljudi koji su uložili u neki projekt i sad dođe vrijeme da oni dobe svoje tokene. Obično se događa taj vesting, to sam prikazivao u videu o tokenomiji, zato da ne bi svi dobili u isto vrijeme te velike količine tokena i onda ih stave na tržište i sruše cijenu. Zato postoje ti nekakvi periodi vestinga, to je zapravo taj period počeka gdje investitori dobivaju novce u nekakvim etapama. Putem Sabliea možete napraviti taj vesting period i nekom poslati novac da mu curi ili linearno ili da mu ima ovakve klifove, znači da ima ovakve skokove, pa onda znači prvo mu ne ide ništa, pa onda dobije nešto, pa onda opet ide linearno. Ili da ide ovako u stepenicama, većima ili manjima, ili da ima prvo ne ide ništa, onda mu ide sve i tako dalje. Znači postoje puno raznih opcija kako mu možete otključati te tokene, da ti investitori, na primjer, ako su investirali u nešto, da dobe te tokene, ali da dobe po tom nekakvom vesting schedule, po toj dinamici vestinga, gdje vi onda sami određujete kako će to biti. Ista stvar je kod airdropa, možete si napraviti airdrop, evo recimo napravite airdrop, isto tako možete napraviti distribuciju, raznu distribuciju, možete ići linearno, možete isto te staviti klifove, unlock klifove, kad ko može unlockat taj airdrop, tako da postoji rješenje za svaki neki use case koji bi mogli imati. Evo, ako odemo recimo u payments i sad kažemo create stream, ja ću sad poslat sam sebi, poslat ću si token, ja sam se spojio sa svojim Metamaskom, ja sad tu gore imam USDC-a nešto, i ja sad kažem napravi mi stream 1, zato što može biti i više streamova, i ja kažem recipient, to je moj drugi tu account, ja ću sebi sad sa jednog accounta na drugi poslat. Poslat ću si sa accounta broj 1 na account broj 2. Evo, znači ovo je moja druga adresa, i ja ću reći stavi mi svakih rate, da mi bude recimo stavi mi po 2 USDC-a svakih 1 sat. Ovdje možete birati da to bude na svaki sat vremena, svaki dan, svaki tjedan i tako dalje. Initial deposit moram deponirati, evo ja ću unutra deponirati, 10 USDC-a i reći će mi create, tu idemo na create, confirming transactions, znači ja moram potvrditi da njima šaljem svojih 10 USDC-a, naravno ako sam na Arbitrumu moram imati nešto za fee, moram imati nešto Ethera za fee. Kažem confirm, evo jednom kad transakcija prođe, pričekamo par sekundi i ja sad mogu ići pogledati taj stream. Znači ako odem u svoj dashboard, vidit ću da sam, to je danas, ovo sam radio neki dan, znači da sam danas napravio stream koji će trošiti 1440 mjesečno, dok ga ja ne zaustavim, i amount je, znači počeo je tada, ja sad tu mogu ići na detalje toga. Ja sad ovdje vidim kako, evo ga, ide svake sekunde se jedan dio kao odvaja, da bi, ja sad tu mogu njega dodati, tu mogu vidjeti detalje. Znači, on već je počeo curit na onaj drugi account i svakih sat vremena će na taj drugi account doći $2. Tu sam mogao podesiti koliko sam god htio i koliko god hoću. To ide dok ja to ne zaustavim. Ako ne zaustavim, to će ići do ovog iznosa, ali to znači da moram onda to papat, moram nadoplatiti, jer nemam toliko. Idemo sad vidjeti šta se događa ako sam ja na strani primatelja i ako ja se sad izlogiram s ovim accountom, kažem disconnect i odem na stranu primatelja, ja sam znači onaj account broj 2 koji će primiti novac, evo već sam tu i ja sad kažem connectaj me, Metamask, connect i evo ga, ja sam sad, ajmo recimo na home i onda odem na payments i kažem as a recipient, znači ja sam primatelj i ja sad dobivam, evo 8. to je taj i ja sad tu odem na detalje i ja sad dobivam, meni tu stiže, evo već mi je došlo 0.1 USDC. I sad šta ja mogu? Ja već mogu to withdrawat. Znači ja mogu pokupiti sebi tih 0.1 koliko mi je već došlo i ja u svakom trenutku onaj dio koji mi je došao mogu pokupiti. Maksimalno koliko sad mogu pokupiti, već mogu pokupiti 0.11 USDC-a. I ja sad odem na withdraw i pokupim. Evo, to je malo pa neću, ali evo vidite da to radi. Ja dobivam novac svake sekunde, meni stiže kako ide vrijeme i kako su oni stavili, tako meni curi kao sa pješčanim satom.
ali morate paziti da imate withdraw fee, znači oni naplaćuju fee od $1. Dakle, nemam ja sad tu dosta da povučem jer moram platiti fee od $1. Znači, moram čekati da mi bude barem malo više od tog $1 i moram imati gas ovdje moram imati Ethera za gas. Znači, evo, ako ja odem sad tu na tokene, ja imam tu Ethera recimo 0,09, to je malo, morate imati barem recimo $0,5 ovako nešto Ethera za gas, jer je gas malo veći zato što je to malo zahtjevnija operacija koja troši više gasa i to je interakcija sa smart kontraktom koja troši više gasa. Uglavnom, ovdje kad mi se sad pojavi svi onih $10 ili koliko sam stavio, ja ću to sve moći povući s tim da ću morat platiti ovaj tu fee. Razlika kod ova dva protokola Superfluid i Sablier postoje više toga, postoje više razlika. Ja sam ih ovdje stavio ovu tablicu, znači glavna svrha je ovdje vesting i linear payroll, to je ono linearne isplate recimo za plaća kod Sabliera. Kod Superfluida je to isto tako real time streaming i DeFi. Oni tu rade i DeFi, znači kod njih možete i stakati, zarađivati tokene na neke druge načine, ali evo, ovi imaju protokolarnu naknadu koja se naplaćuje, to onih $1 što smo vidjeli, ovi nemaju. Gas za kreiranje tokena da plaća pošiljatelj jednokratno, kao što sam ja sad platio malo prije, ovdje isto tako ista je stvar kod Superfluida. Gas za sam protokol ne plaća se, znači novac se samo akumulira u ugovoru, znači kad to curi, na to curenje se ništa ne plaća, plaća se kod withdrawala. Ovdje se plaća jednokratno kod Superfluida, znači imaju neke razlike, onda imamo gas za podizanje, ovi da, to je ono što smo rekli, ovi nemaju i potrebna je konverzija ne, ovdje znači čisti onaj USDC koji imate pošaljete, a ovdje ga morate konvertirati u tokene, u super tokene, to su neki njihovi, znači morate ih repati, imate još jedan dodatni korak koji malo komplicira priču. Ovo je optimalno za distribuciju velikih iznosa u nekom fiksnom periodu, znači ja sad nekom hoću poslati $50,000 kroz godinu dana i ja to tu namjestim i to curi i to je sve, znači ide u smart kontrakt, uvijek možete pogledati možete pogledati šta se s tim događa na Block Exploreru, a ovaj je recimo pogodniji za kontinuirane usluge i mikroplaćanja. Ali evo recimo ovdje kad odete na Earn, oni guraju sad tu svoj token i oni sad tu imate način kako možete kod njih zarađivati taj token, oni su u suradnji sa nekakvim drugim aplikacijama kao što je ovaj tu Banger ili Beamer ili nešto i onda možete, ako radite interakciju s tim njihovim aplikacijama, evo recimo na ovom Farcasteru, onda možete skupljati, sad odete na Farcasteru, logirate se ako imate account, onda možete preko toga skupljati njihove te sub tokene, to su ovi tu tokeni koji smo vidjeli na CoinGecku, koji evo imaju tu i nekakvu svoju čudan chart koliko vrijede, uglavnom cijeli projekt nije nešto velik, $2,5 milijuna. Kod Sabliera, znači rekli smo, nema tokena. Evo još jedna napomena, kad ste pošiljatelj, ovdje imate as sender, odete na tu as sender i odete tu na detalje, vi ćete dolje vidjeti da možete, tu imate naravno svoj history i sve, ali ovdje imate dodatne akcije, pa onda tu možete još podesiti tu rate, vidjeti history, pogledati to kao NFT, znači to što ste, taj streaming, to što kaplje, taj stream je NFT na OpenSea-u i vi zapravo s njim se može raspolagati kao i sa NFT-om na OpenSea-u. Ali uglavnom, evo ovdje možete, znači možete pauzirati, možete refund, restartat, možete to sad shareat, možete napraviti simulaciju, top-upat i tako dalje, transferirat, povući. Sve ove akcije, znači tu možete upravljati s tim, tu dolje imate znači ovu rubriku kako možete upravljati sa tim svojim streamom novca koji ste poslali nekome. Evo, ja se nadam da sam vam barem donekle približio koncept streamanja novca, meni je to super fora da postoji, to je moguće zato što, eto, postoje takvi smart kontrakti, to nisam vidio u legacy svijetu kod, ne znam, banaka ili negdje, a možda nešto slično postoji, ali nisam vidio i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav! Puno ti hvala, Vedrane, na još jednom odličnom tutorijalu. A hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Kriptoversa.